slavio sam rođendan. A jel? A daj reci mi zašto je ova škola toliko posebna pa ste napisali tako lijepu pjesmu? Zato što je stara 100 godina i... 100 godina? Ajmo pročitat koliko piše. 40 Koliko? 40 godina. Da. Je to puno ili malo? To je puno. Jel da? A što ćeš ti kada budeš došao u 8. razred i morao otići iz ove škole? Kako? Šta ćeš kada budeš morao otići iz ove škole? Gdje ćeš ići? U ovu školu. Pa I dalje? Ne, iću u Osijek tamo u srednju školu. Bravo. Lijep pozdrav svima, evo nas u osnovnoj školi Josipa Antuna Čolića, da smo maskirani, ali takva su vremena. Nema veze. Čestitam vam rođendan, i to ne bi bilo koji nego 40. Da, kao što vidite, evo, više nego slikovito, dakle, slavimo 40 godina od osnutka naše škole, točnije ovu jesen se navršava 40 godina, pa smo onda odlučili cijelu ovu godinu, i školsku i kalendarsku, proslavljati taj dan. Znate kakvi su uvjeti, znate kakvo je stanje. Evo i djeca nam ne mogu previše van, ne mogu se previše miriti i sve skupa, pa onaj neki klasični način obilježavanja je ove godine izostao, ali zato postoje online ili neke integracije, odnosno nekakvi hibridni načini, ali opet mislim da svi koji imaju veze s ovom školom da će biti zadovoljni. Ono što je bitno za napomenuti, na YouTube kanalu, na vašem Facebooku, bit će online obilježavanje i isto ovo što ste čuli, ovu predivnu pjesmu, upravo su napravili učenici 2 razreda, prvi i drugi. Ne, pjesmu su radili učenici od 1. do 4. razreda uz pomoć šestaša. Zapravo riječ je o projektu Malog zbora koji je napisao pjesmu povodom obilježavanja današnjeg. Divno. 40. rođendan, tako. Ekipa koja je pjevala između ostalog i ti. Da. Pa kraljice, kako se ti zoveš? Klara. Pa Klara, zašto imaš krunu? Zato što zapravo sutra mi je rođendan, tako da danas častim svoje razrede. Pa čekaj, to onda znači da ti i škola imate na isti dan rođendan? Da. Pa je to onako, ne znam, razlog za duplo slavlje? Pa da. A čekaj, vidjela sam i ti si isto pjevala. Da. Kakva je pjesma? Što ti misliš? Pa jako lijepa i ja sam je također snimala. Kako je bilo na snimanju? Pa zanimljivo. Čekaj, ali to znači da ćeš danas sutra ti biti možda neka nova Albina? Pa vidiš. Što ti kažeš za Albinu i njezin neprolazak na Euroviziji? Pa ja sam dalje. Aha, ti i dalje Ili navijaš. ja Aha. A je li ona pokradena i su nas opet pokrali ovi na Eurosongu? Ja ne vjerujem. Jel da? Baš je onak. Ali to ne znači da ti nećeš postići danas sutra kada odeš iz ove škole i odeš na Eurosong pjevati da nećeš postići bolje rezultate od Albine. Znači? Pa normalno. Ravnatelj isto tako, ono što je bitno za napomenuti, škola je bez obzira na sve ove silne okolnosti sa korona krizom obilježila i možemo reći za rođendan poklonila školi jako dobre rezultate na natjecanjima. Tako rekao bih, gotovo nikad bolje, slučajno ili ne, u ovoj kriznoj godini su tek sada su nekakvi naši potencijali isplivali na vidjelo i evo imamo nekoliko državnih natjecanja, dakle učenica Ana Marija Radić, učenik Toni Matković, matematika i geografija, dakle su sudjelovali na državnim natjecanjima, učenica Tena Raknica također, Lidrano, samostalni scenski izraz, iz državnog natječaja, dakle literarnog čitanja do zvijezda također, HIPO, jedno natjecanje iz engleskog jezika gdje je 7 učenika završila na državnoj razini i još hrpa dobrih rezultata na županijskim natjecanjima 4., 5., 6., 8. mjesta, što je, vjerujte, u današnje doba kad je sve manje djece se i poziva na ta natjecanja, izvanredan rezultat. Što reći, ponosni smo naravno i samo da se nadovežemo ako mogu na ovu pjesmu, dakle ni Lijepa naša nije u prvi mat postala himna, znači plan da ovo s vremenom sraste u himnu škole. Mislim da je idealno vrijeme za ovakve stvari, nekakve okrugle obljetnice kao što je ova 40. Također i na uličnoj utrci isto ste ostvarili izvrsne rezultate. Da, dakle to je natjecanje osnovnih škola gdje su naši učenici, uključujući gospođicu krajem vas također postigli dobre.
dobre rezultate. Sport je malo u drugom planu, nažalost. Kao što znate, korona je, nažalost, najviše sport zaustavila. I školski, ali i dakle, i momčadski i sve ove nekakve klubske razine su stale. Tako da ove godine nismo, nažalost, sudjelovali, nitko nije, jeli, na sportskim natjecanjima ovog nekakvog šire karaktera koje su pod okriljem Hrvatskog školskog sportskog saveza. Ali evo, živi bili pa vidjeli, nadam se od jeseni ipak da će se i... Evo, nadam se da ćemo doći i do 41. rođendana, pa ćemo isto ovako nešto malo pripremiti. Da, ja se nadam da će nam biti gosti na 41. rođendanu kad ćemo, nadamo se, sve ono što smo htjeli ove godine napraviti, onom svečanom dijelu, javnom dijelu pokazati sve ono čime raspolažemo, a ako ne kažemo ove godine na godinu u svakom slučaju. Koji ćeš to razrediti biti iduće godine? Treći. Hoćeš i dalje ići u ovu školu? Da. Kako je to pitanje? Pa moram te malo zezati. Zašto je ova škola najbolja na svijetu? Ne znam. Po svemu je dobro. Ja? Odlična. A ko je tvoja učiteljica? Eto. Divna si. Željka, između ostalog, idemo se osvrnuti na ovaj plakat koji bi, mislim plakat, ove brojke velike. Ko je to radio? Ovako, uz pomoć kolegica iz razredne nastave osmislili smo ovaj plakat koji će nastavnica Sonja Sabo, poznata našim Đakovčanima i šire, u očekivanju ljepših vremena, a znamo da je ona član planinarskog društva. HGSS-a. Da, tako je. Broj 40 će završiti na krovu naše sportske tvrtke. U očekivanju, mi ćemo vam javiti kad će to biti. U očekivanju drona. Baš sam sad to htjela reći. Morat ćemo negdje pronaći nekakav dron da ipak to snimimo onako iz zraka. S obzirom da nisam baš toliko hrabra kao Sonja da se poverem gore na dvoranu. Dron je već osiguran, tako da bit ćete nam dragi gosti. Osim toga, ja bih se samo osvrnula kako je ova druga godina za redom, kada nismo u mogućnosti održati one naše lijepe svečane priredbe u Domu kulture. To nas nije spriječilo da mi radimo i recimo prezentiramo taj nekakav program ove godine online. Imat ćete priliku vidjeti ga. Ove godine je nešto novo gdje će se naše smaši predstaviti zanimljivim video uracima. Sutra ih puštamo van, povodom 40. rođendana. Osim toga, još zanimljivog programa koji su priredili učenici produženog boravka sa svojim učiteljicama. Zatim nagrađivana učenica koja je postigla na Lidranu, ona je na državnom redovnom jedan nastup naše Tene i još zanimljivih priloga. Evo, sutra sve puštamo na YouTube kanal, na našu stranicu škole. I evo, nadamo se da ćemo biti popraćeni. U svakom slučaju, evo, čestitamo svim našim djelatnicima, učenicima, svim našim prijateljima dan škole. I slavimo ga dostojanstveno, jel? Da. I uz tvoj rođendan. Da. I da se samo nadopunim, ako mogu, naravno, naš dan škole je kliznog termina, dakle ovaj svečani dio je uvijek negdje druga polovina svibnja. Naime, biskup Čolnić je rođen 11. ožujka 1699. Ali taj nam datum za ovo svečano nekako obilježavanje iz razloga što je malo rano, rekao bih, u nastavnoj godini, nije prikladan za ovo svečano obilježavanje, nego ga obilježimo danom otvorenih vrata. A ovaj svečani dio onda u biti odradimo kasnije u proljeće i možemo se pohvaliti isto tako da smo jednu direktnu školu koja 2 puta slavi dan škole, da to dobro utvrdi. Da, bolje je 2 puta nego jedno pa onako da prođe. Veselim se svakom danu vaše škole, jer uvijek napravite dana otvorenih vrata, uvijek izvrsne prezentacije i sjećam se, bilo je tu sa kredama, to mi je bilo oduševljenje. Mislim da si ti sudjelovala. Da, ja sam crtala. Divno. Lara je bila ispod duže. Slatko. I onda ti se to preslikalo na paljevu. Pa da. Ekipa, hvala vam, čestitam vam još jednom rođendan i evo, do neke druge prilike bez maski. Bić. Dođite na dan. Pozdrav svima.